Dakle, evo nas kod domaćina, jezera. Jezera su ribarsko mjesto sa oko 960 stanovnika, udaljeno svega 3 km od kopna. Naselje je dobilo ime po malim jezerima, lokvama, koja nastaju tijekom jeseni i zime uslijed kiše što se slijevaju u mnoštvo krških udolina. Međutim, već s prvim proljetnim sunčevim zrakama jezera nestaju. Nije poznato kada je naselje osnovano, ali se pretpostavlja da je dobro zaštićena uvala u kojoj se jezera smještena privukla prve stanovnike početkom 13. stoljeća, iako postoje neki ostaci iz ilirskog doba. Iznad uvale izdiže se brdo Mortar, složenica ilirskih riječi more i kula. Sačuvani povijesni spomenici nastali su uglavnom u 17. i 18. stoljeću. Na mjestu gdje se nekad nalazila stara crkva iz 1720. godine podignuta je crkva Gospe od zdravlja. Škrta zemlja primorala je stanovništvo da svoju egzistenciju potraži na moru. Jezerani su danas vrsni ribari i mornari, a i polja uspijevaju ukrotiti baveći se vinogradarstvom, maslinarstvom, voćarstvom, ribarstvom, pomorstvom i vađenjem pijeska i kamenja. Vlasnici su brojnih otoka i otočića istočno i južno od otoka Murtera, uključujući dio otoka Kaprija i Žirja i manji dio posjeda na Kornatima. Poznati su kao vješti pomorci, pa su im pomorstvo i ribarstvo važne grane privređivanja. Ovo mjesto dalo je najviše ribara i pomoraca na otoku Murteru. Nikola, slušamo čime se predstavlja. Najprije dugujemo jezera. Tako je, hvala lijepa. Najprije dugujemo veliku zahvalnost Kulturno-umjetničkom društvu Koledišće koje je započelo ovaj završni dio trećeg festivala održivog razvoja otoka i obale. Naime, vidjeli ste njihov tradicionalni ples Kud Koledišće koje već više od 4 desetljeća njeguje bogatu folklornu tradiciju svoga kraja. Ovdje je sa mnom čovjek koji je zasigurno najzaslužniji za uopće rad Kulturno-umjetničkog društva Koledišće, naš poznati koreograf Neno Milin, ali koji će ovdje večeras biti kao predstavnik, pretpostavljam, turističke zajednice jezera i koji će nam kazati, ajmo Neno najprije nešto o Koledišću, 2-3 rečenice, a onda ćemo vidjeti što se sve nalazi na štandu jezerana. A Koledišće je osnovano da bi sačuvalo tradiciju jezera. Dakle, počeli smo od pjesme i plesva, završili smo sa starim zanatima, to je tako. Pozvali smo naše jezerane koji različite rukotvorine rade, bilo iz hobija, bilo iz ljubavi prema nečemu, jeli? I tako smo napravili jednu malu, ajmo reći, udrugu, jednu sekciju pri našem kudu, gdje naši ljudi, eto, vole sve prikazati što su naši stari radili i da pokažu jednu sliku o jezerima. Naravno, Koledišće 40. obljetnicu slavi ove godine, ali imamo još obljetnica, 250. obljetnicu posvećenja naše crkve Gospe zdravlja, zatim imamo 105. obljetnicu zgrade naše pučke škole i 15. obljetnicu našeg športskog ribolovnog društva Punta Rata. Dakle, ove godine imamo 4 obljetnice, što je vrlo važno, a na štandu ima svega. Evo da čujemo što to svega. Pa počet ćemo od, recimo, ovih naših krošula fritura i kolača od smokava i naše Marije koja je vrijedno, evo, skoro pa sve prodala. Znači, sve dobro ide. I ona će tu, vidite sami da ona nama često na našim priredbama koje mi za naše goste svaki 3 do 4 puta, recimo, u sezoni, prikažemo, recimo, jedno od tih su kako su živjeli naši stari, fešta od smokava i slične priredbe koje mi uglavnom prikazujemo sve ono što su naši stari, kako su nekad živjeli. Naravno, živjelo se i lakše i teže, ovisilo je o tome koje je bilo vrijeme, ali eto, jezerani kao dugogodišnji pomorci, odnosno stoljetni pomorci, su našli svoju egzistenciju na moru. Evo, Neno, samo malo, evo vidimo ovdje jednu jezerku koja krpa mrižu. Je li to bila tradicija prije u Pirovcu, su li to žene stvarno radili ili ste to samo večeras za nas priredili? Radio kada dade za vas. Znači, nisu samo ribari muški krpali ribe, nego su to radile i žene prije. Jedina u selu. Da. Evo, gospođa je jedina u selu koja krpa mrižu, možete doći ovdje pitati za savjet kako to ona uspijeva raditi. Neno, idemo dalje. Pa ona uglavnom radi to zato što je ona iz ribarske obitelji, tako se naučila od malih nogu, jel?
Isto tako spare, recimo mi smo to kao jedan suvenir jezerski napravili, to su podmetači za glavu koji su nosile naše žene, a da ne bi gubile vrijeme dok su recimo nosile, išle u polje ili možda prele ili radile neki drugi posao, plele, vezle i tako dalje, nosile bi do kuće konistru ili možda i biti kopa sa vodom ili bilo čime, dakle do svoje kuće kad bi išli na nekadašnje bunare, jer nije bilo vodovoda kao sada, i nosile bi vodu, a spara je bila tada malo ublaži pritisak na glavu. A ona je vrlo interesantna, to naša Anka radi već dugo. Evo, ako može kamera pokazati, malo možemo uzeti. Dakle, to je ta spara, je li tako? To je originalno izrađeno u jezerima, ručni rad, dakle, jedan podmetač koje su žene držale na glavi kako bi lakše nosile teret kad su se vraćale primjerice iz polja i nosile krtol pun smokava, recimo. Je, apsolutno. Tu imamo i trak, žene su nekad imale trak na kome su držale ključeve od konobe, ključeve od škrinje, gdje su najčešće bile suhe smoke ili od recimo podruma, odnosno konobe, gdje je bilo vino, da ne bi muški svaki put išli tamo piti vino, pa su one to držale lipo za pasom i pazile. I one su bile, jer kaže se da jezerke su nosile 3 kantuna u kući, jer su ljudi većinom bili na moru, na ribarenju ili su bili pomorci. Znači nisu one držale samo 3 kantuna, nego 4 kantuna u kući. Idemo dalje, ovdje vidimo, bile su glavne, a možda su tako i danas, ko zna. Ovdje vidimo vunene predmete, je li tako? To su recimo za djecu, pogotovo za zimsko doba, su se prele male čarapice, odnosno bičvice, jeli? I rukavice i sve ono što je bilo. No, zapravo žene su nekada u slobodno vrijeme kojeg su imali vrlo malo jer su brinule o svemu u kući, jeli, ipak našle vrijeme da naprave to. Osim toga, samoga pletenja, vezle su čipku na svoje košulje i ove staklene ogrice, kako mi zovemo, one su čak su bile nekoliko žena u jezerima koji su isključivo to radile ne samo za jezerane, nego i za okolna mjesta. Dakle, staklene perlice koje su upletale na košulje kao ukras koji je ostatak od starog navezenog pleća, dakle kad se kasnije te staklene perlice kupovale, one su ih to uplitale sa različitim motivima. I tako su radili i čipu na košuljama. Puno razloga da posjetite jezerski štand, jer imamo dalje? Imamo jednog našeg jezeranina slikara koji nije jezeranin nego je Zagrebčanin, akademski slikar gospodin Pevec, kojemu sam ja sugerirao da napravi jezerske suvenire koje će pokazati jezera našim gostima. Pa smo tako na komadu kupa, na drvu ili slike napravili jezerske motive kojima je interesantno i to naši gosti jako vole jer oni prikazaju dio jezerske tradicije. Tradicije, idemo dalje do ove gastronomske ponude, možemo je tako nazvati, do ila i pića kojeg ima u izobilju, tradicionalna jela koja se mogu naći u našim dalmatinskim mistima, jednako tako i u jezerima. Tako je, nakon slatkoga bilo je i onog slanoga, jeli, pogotovo slanih srdela i slanih inčuna i to su ljudi često na marendama jeli, a nekad i bi uzeli sobom kad bi išli raditi nešto, jeli, to im je bila recimo kao užina. A slane srdele, zna se, u jezerima je bio i jedna od najstarijih ribarskih zadruga koja je i te slane srdele kao produkt dalje širila po cijelom Jadranu. Ovdje imamo različita pića. Kod našeg Bogeo to su od crnog i bijelog vina do raznih rakija, likera, od svih mogućih biljaka koje on marljivo sakuplja u svojoj maloj konobi i koje evo ovdje sad prikazujemo. I na kraju ovdje vidimo suvenire, modele starih brodova, dakle nešto novo mogli bi kazati? Pa ne bih rekao da je to novo jer postoji tradicija da su jezerani radili modele brodova na kojima su navigali. Dakle, oni najstariji koji su bili na jedrenjacima radili su jedrenjake, kasnije su radili druge brodove. Dakle, imamo po našim kućama u jezerima puno takvih suvenira, ajmo reći, to su njihove uspomene iz njihova života pomorskoga koji su oni ljubomorno čuvali, a mi smo to odlučili da prikažemo kako se radi, jer ovo nije po nikakvim modelima, već je to baš ručni rad i umjetnički rad, može se reći, našega Andrije, a tako pokušavamo sada i mlađe da oni tako nešto rade. Hvala lijepa, evo malo smo se više zadržali na ovome štandu jezerana, oni su domaćini trećeg festivala održivosti otoka i obale.